Ovo je slušni zapis o aktivacijama DNK, putu zdravlja, mladosti i prosvjetljenja. Tisuće ljudi širom svijeta aktiviralo je latentnu DNK u svakoj stanici njihova tijela. Redom izvještavaju o fizičkom i psihičkom poboljšanju. Tako, na primjer, navode da se tijelo oslobađa otrova, da im se stabilizira tjelesna težina, da im se koža zapinje, da im se poboljšavaju vid, sluh i probava. Cijelo tijelo se pomlađuje, a osoba dobiva novi elan i energiju. Uspostavlja se emocionalna stabilnost, povećava samopouzdanje, izoštrava zapažanje, brže se manifestira ono čemu čovjek teži u životu. Na duhovnom planu jača im svjetlosno tijelo za uzlazak u više dimenzije postojanja kao rezultat aktivacije DNK. Što je to aktivacija? U ljudskom tijelu je oko 75 bilijuna stanica. U jezgri svake stanice nalazi se DNK, dezoksiribonukleinska kiselina, koja je naš biološki nacrt ili plan za gradnju organizma. Raspoređena je na 46 štapičastih tvorbi koje zovemo kromosomima. Radne jedinice DNK su geni koji određuju sve o osobi, kako će biti tjelesno, emocionalno, intelektualno i duhovno. U aktivaciji DNK osoba kontaktira svoje više istinsko jastvo, zapovjeda svojim kromosomima i pokreće u njima uspavanu strukturu DNK. Osoba uči djelovati iz srca s najuzvišenijom namjerom. Uspostavlja ravnotežu i suradnju između tjelesne inteligencije DNK, svemira i svjesnosti zemlje. To se zove novo trojstvo života. Koje se aktivacije mogu dobiti? Postoje 4 aktivacije. U prvoj pokreću se arhetipski kromosomi mladosti i vitalnosti. U drugoj revitalizira se i iscijeljuje preostalih 44 kromosoma. U trećoj čita se zapis osobnog poslanstva na planetu s kromosoma jedinstvenosti. Te u četvrtoj vrši se objedinjavanje muško-ženskog aspekta na razini DNK. Koje su dobrobiti? Nakon prve aktivacije DNK, tijelo se čisti i obnavlja. Drugom aktivacijom uklanjaju se emocionalne zapreke i otvara sposobnost za dublju ljubav i razumijevanje bližnjih. Nakon treće, osoba se usredotočuje na svoj životni zadatak bez kolebanja i nepotrebnog gubljenja energije. Četvrtom aktivacijom uravnotežuju se dvije strane osobnosti, te se tako brže ostvaruje sve ono čemu čovjek teži u životu. Gdje i kako se može aktivirati DNK? Dobro je pročitati knjigu doktora Roberta Gerarda Promijenite svoju DNK, promijenite svoj život. Kako biste saznali više o tome kako se najnovija znanstvena otkrića povezuju s drevnim mističnim saznanjima u suvremenu metodu aktivacije DNK. Sljedeći korak su seminari iz aktivacija DNK koje vodi ovlaštena praktičarka tehnika aktivacije DNK Mirjana Gračan, to jest ja. Sve obavijesti o seminarima i mogućnosti da aktivaciju DNK organizirate u svojem mjestu, na primjer, dobit ćete na telefon 01 6237 343 ili mobitel 091 567 7147. Svoj upit možete uputiti e-mailom na sljedeću adresu: mirjana.gracan@zg.hinet.hr. A sada poslušajte kako teku prva i druga aktivacija DNK.
Danas ćemo raditi prvu aktivaciju DNK. Trajat će nešto manje od 30 minuta i sastojat će se od 2 dijela. U prvom dijelu uvešću vas u takozvano teta stanje, a nakon toga uslijedit će sama aktivacija. Vi ćete slijediti moje upute. Udobno se smjestite na stolcu. Kičma je uspravna. Ramena su blago opuštena. Udahnite nekoliko puta duboko kroz nos. Izdahnite kroz usta. I opustite tijelo. Opustite duboki udah kroz nos. Izdah kroz usta. Opuštamo tijelo. Opuštamo Duboki udah kroz nos, izdah kroz usta. Dopustite da vaše disanje bude ponovno ritmično i uobičajeno. Osjetite blagu, materinsku energiju i ljubavi koja vas okružuje. Topla, materinska energija ljubavi oko vas. Sve brige i probleme otpustite u tu blagu energiju ljubavi, da ih ona rastopi i transformira. Otpustite ih. Otpustite ih. Otpustite ih. Ako to želite, pozovite sada svoje anđele čuvare, svjetlosna bića i duhovne učitelje da budu s vama tijekom ove aktivacije DNK. Dajte si dozvolu da ovaj proces prihvatite za svoje najviše dobro u ovom času vašega života. Dopustite da aktivaciju brzo i lako usvojite. Sada ponovno duboko udahnite kroz nos. Izdahnite kroz usta. I preselite svoju pažnju u svoje srce. U vašem srcu javlja se zvijezda. Rađa se mali pulsar. Zvijezda pulsira sa svakim otkucajem vašega srca i postaje sve veća i sjajnija.
Pulsirajuća zvijezda u vašem srcu vaša je najljepša kreacija. Uživajte nekoliko trenutaka u njoj. Pulsirajuća zvijezda u vašem srcu sa svakim je otkucajem srca sve sjajnija i veća. Tu zvijezdu možete podizati blago i polako. Podignite zvijezdu iz svoga srca kroz grudni koš, u grlu, a onda u glavu. Uživajte u pulsirajućoj svjetlosti vaše zvijezde u svakoj stanici vašeg mozga, u najtamnijim zakucima vašeg uma. Udahnite i izdahnite. I polako podignite zvijezdu do svoda vaše lubanje, a onda je kroz vrh glave propustite u vanjski svijet. Promatrajte kako se vaša zvijezda uspinje direktno iznad vaše glave. Podignite na oko 2,5 metra iznad glave i budite jedno sa svojom zvijezdom. Uživajte u neograničenoj slobodi gibanja u svim pravcima istodobno. Zvijezda pulsira iznad vaše glave i širi se u svim pravcima. Budite ta zvijezda. Budite pulsar iznad vaše glave. Sada dopustite da se vaša zvijezda polako uspinje sve više i više prema nebu. Probila je granice ovog planeta. Izvan granica je sunčevog sustava. Promatrajte svoju zvijezdu kako putuje sve više i više. Izvan granica je ove galaktike. Izvan granica je fizičkog univerzuma. Izvan granica svih dimenzija. Sada zamislite kako se iz božanske glave, iz izvora svega što je stvoreno, prema vašoj zvijezdi spuštaju božanske energije u obliku zvjezdane prašine.
kruže i plešu oko vaše zvijezde. Udahnite te energije. Udahnite svjetlost svoje zvijezde i božanske energije iz izvora svega što postoji. Udahnite ih i stvorite tako svoju kozmičku bit, svoju božansku bit. Udahnite još jednom božanske energije vaše pulsirajuće zvijezde visoko iznad vaše glave. Udahnite još jednom božanske energije vaše pulsirajuće zvijezde visoko i daleko. A onda duboko udahnite, izdahnite i polako vratite zvijezdu natrag u svoje srce. Polako smjestite zvijezdu, vaš osobni pulsar, natrag u svoje srce. Udahnite duboko, izdahnite i dio božanskih energija vaše zvijezde pošaljite kroz svoje tijelo i stopala u samo središte našeg planeta. Majci Zemlji za njezino iscjeljivanje. Uživajte nekoliko trenutaka u tom svetom prostoru u kome se sada nalazite. Kad ponovno čujete moj glas, počet ćemo procesom prve aktivacije DNK. Oče, majko jedno, na vašu sliku i priliku, ja jesam koja jesam i zapovjedam da se sada aktiviraju kromosomi mladosti i vitalnosti u svakoj stanici tijela. Od sada dalje ponavljat ćete glasno za mnom. Oče, majko jedno, na vašu sliku i priliku, ja jesam koji jesam i zapovjedam da se sada aktiviraju moji kromosomi mladosti i vitalnosti.
Neka zlatne i bijele energije ljubavi i života uđu odozgo kroz moju krunsku čakru. Pokažite mi žlijezdu epifizu u mom mozgu. Pokažite mi veliku matičnu stanicu. Pokažite mi kromosome. Pokažite mi moje kromosome mladosti i vitalnosti. Pokažite mi njihovu DNK. Zapovjedam da se nizovi DNK komunikativnosti polože na postojeću DNK i s njom stope. Zapovjedam da se nizovi DNK savršenstva polože i stope. Zapovjedam da se nizovi DNK emotivnosti polože i stope. Zapovjedam da se nizovi DNK kreativnosti polože i stope. Zapovjedam da se nizovi DNK besmrtnosti polože na moju postojeću DNK. Neka se niti vječnoga života oviju oko sve moje DNK. Zapovjedam da se krajevi aktiviranih kromosoma prekriju bjelančevinom telomer. Zapovjedam da se ovi novi nizovi DNK repliciraju u svakoj stanici u mom tijelu. Sada ih pokrećem u postojanje. Oče, majko jedno, hvala vam na ovom daru ljubavi. Obavljeno je. Obavljeno je. Obavljeno je. Daću vam 2 minute da uživate u ovoj energiji u kojoj se sada nalazite.
A sada duboko udahnite i izdahnite. Sklopljenih očiju osjetite svoje tijelo i prostor u kome se nalazite. Pokrenite prste na nogama, prste na rukama. Blago otvorite oči i budite ovdje i sada. U prvoj aktivaciji DNK pokrenuli smo 2 kromosoma, kromosom mladosti i vitalnosti, a sada je na redu druga aktivacija DNK u kojoj pokrećemo preostala 44 kromosoma. Udobno se smjestite na stolcu, stopala položite na pod, ruke u krilo. Kičma je uspravna, ali nije ukočena. Ramena su blago opuštena. Sklopimo oči i udahnemo nekoliko puta duboko kroz nos, izdahnemo kroz usta i opuštamo tijelo, opuštamo duboki udah kroz nos i izdah kroz usta, opuštamo tijelo, opuštamo tiho u sebi dajte si dozvolu da ovu drugu aktivaciju DNK prihvatite za svoje najviše dobro. Dopustite da proces brzo i lako usvojite. Duboko udahnite i izdahnite. I zamislite oko sebe mjehur svjetlosti. Vi ste u mjehuru svjetlosti. Taj balon svjetlosti širi se sa svakim vašim udisajem i izdisajem. Udahnite, izdahnite i širite balon svjetlosti oko sebe. To je balon u kojem je svjetlost vaše zvijezde u srcu i vaše ljubavi iz vašeg srca. U tom mjehuru svjetlosti mnoge su druge osobine bića koje vi u stvari jeste. Širite mjehur svjetlosti oko sebe iznad glave, ispod stopala, ispred vas, iza leđa, lijevo, desno.
širite balon svjetlosti. Veći je od ovog prostora u kome se sada nalazimo. Veći je od ove zgrade. Veći je od ovog planeta. Veći je od sunčevog sustava. Udahnite svjetlost, izdahnite svjetlost i širite dalje svoj balon svjetlosti. Vaš mjehur duše. Mjehur svjetlosti sve je veći i veći. Veći je od galaktike. Veći je od fizičkog svemira. Udahnite svjetlost, izdahnite i širite svoj mjehur duše. I čujte ovo. Upravo ste aktivirali svoje svjetlosno tijelo. I svatko, tko god se nađe unutar vašeg svjetlosnog tijela, bit će transformiran zauvijek. Dirnut duboko, veličanstvenom ljepotom svjetlosnog bića koje vi jeste. Uživajte nekoliko trenutaka u toj energiji. A onda udahnite duboko kroz nos. Izdahnite kroz usta i uvucite taj ogromni mjehur svjetlosti natrag u vaše srce. Uvucite balon svjetlosti u svoje srce. Sve brige i probleme smjestite u taj mali mjehur svjetlosti u vašem srcu. A onda ga pošaljite niz tijelo kroz stopala u središte našeg planeta, majci Zemlji, na rastapanje i transformiranje. Iz tog svetog prostora u kome se sada nalazite, krenut ćemo sa drugom aktivacijom DNK. Od sad dalje glasno ponavljajte za mnom. Oče majko jedna, na vašu sliku i priliku, ja jesam koji jesam i zapovjedam da se sada svi preostali kromosomi s višestrukim nizovima DNK usavrše i aktiviraju u svakoj stanici moga tijela.
Neka zlatne i bijele univerzalne energije života prođu kroz moju krunsku čakru u žlijezdu epifizu. Pokažite mi veliku matičnu stanicu. Pokažite mi kromosome. Pokažite mi kromosome mladosti i vitalnosti, koje smo pokrenuli u prvoj aktivaciji. Pregledat ćemo srebrne i zlatne niti vječnoga života isprepletene u snopu DNK. Sada ću prozivati redom svaki od 46 kromosoma. Brojit ću glasno od 1 do 46, onako kako me vodi moje duhovno vodstvo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Od sad dalje ponavljat ćete sa mnom. Majko Zemljo, pošalji svoje crveno-zlatne energije života kroz moja stopala u moje tijelo. Neka te energije natope svaku stanicu moga tijela. Oče nebo, pošalji svoje čiste zlatno-bijele energije kroz moje tijeme u tijelo. Neka te energije natope svaku stanicu moga tijela.
Neka ovo novo sjedinjavanje životnih sila označi rođenje duhovnog djeteta u meni. Ja jesam dijete. Na službu mojoj braći, sestrama i planetu. Oče, majko jedna, hvala vam na ovom izuzetnom daru ljubavi. Obavljeno je. Obavljeno je. Obavljeno je. Ostanite nekoliko minuta u ovoj energiji. U aktivacijama DNK
često se koristimo zapovjednim načinom obraćanja svojem višem ja. Zapovjedi su jednostavan način da se izravno izrazi sažeta namjera. Odlična su oruđa samoosnaženja. Svaka izreka zapovjedi obavezuje univerzalne sile života da na kreativan način razriješe neki problem ili brigu ili da ostvare želju. Znajte da ste vi u stanju to postići, da će odgovori stići u vašu svakodnevnu svijest, a s njima i razrješenje. U tu svrhu pozovite, onako kako vas duh vodi, jedan ili sve virtualne nizove DNK da vam pomognu oko ispunjenja zapovjedi. U oku uma ugledajte ono što duh od vas očekuje da učinite. Pokazat će vam se. Imajte povjerenja u informaciju, vjerujte sebi. Da biste doista dobili odgovore i rješenja, ne zaboravite da je ključ ulazak u teta stanje, dakle opušteno stanje svijesti. To je ono stanje uma u kojem želite biti uvijek kad trebate duboko iscjeljenje ili razrješenje onoga što namjeravate promijeniti. Za brzi ulazak u teta stanje napravite vizualizacijsku vježbu pulsirajuća zvijezda ili mjehur duše, one vježbe koje smo radili uz prvu i uz drugu aktivaciju DNK. Na kraju vježbe vratite polako pulsirajuću zvijezdu u srce, a s njom i energiju iz izvora. Zadržite se neko vrijeme u toj energiji, pa će odgovori brzo uslijediti. Ne vidite li rezultate, jednostavno zapovjedite. Pokaži mi. I pokazat će se. Vjerujte informaciji. Navodimo nekoliko uzoraka zapovjedi kako bismo vam pomogli da u svoj život unesete zdravlje, mir i rješenje problema. Zapovjedam razrješenje problema moje usamljenosti. Sada. Zapovjedam razrješenje moje veze s tom i tom osobom. Sada. Zapovjedam da se financijsko obilje manifestira u mojoj fizičkoj stvarnosti. Sada. Zapovjedam iscjeljenje. To može biti bilo što. Moje kože, koljena, nosa, jetre i tako dalje. Sada. Zapovjedam da se savršeni božanski nacrt manifestira u mojoj fizičkoj stvarnosti sada. Zapovjedam da se svi moji duhovni darovi pojave lako i brzo u mojoj svijesti kako bih bio mudriji i uviđavniji sada. Zapovjedam da se razriješi moj osjećaj da sam uvijek žrtva sada. Zapovjedam da se uspostavi puna veza s bezuvjetnom ljubavi i besmrtnosti sada. Zapovjedam da se otkriju geni koji su uzrok mojeg nepovoljnog stanja. Na primjer, moje alergije, psorijaze, kemijskog poremećaja i tako dalje. I zamjene genima koji pružaju savršeno zdravlje sada. Zapovjedam da se moje tijelo vrati u svoj savršeni oblik i tjelesnu težinu sada. Zapovjedam da se svi i svaki entitet u mojoj auri i sve moje ovisnosti otpuste i vrate u Božju svjetlost sada. Zapovjedam potpuno razrješenje svih problema koji me opterećuju, a nisu moji sada. Zapovjedam da se moj bijes rastopi i otpusti sada.
Zapovijedam da mi se pojave nove ideje o tome kako da kreativno razriješim svoju dosadu sada. Bilo je ovo nekoliko načina upotrebe zapovjedi iz knjige Roberta Gerharda Promijenite svoju DNK, promijenite svoj život.